U prazni projekt dodajte jedan element i selektirajte ga. Na desnom panelu u kartici Uređivanje je polje Visina. Dvostrukim klikom miša selektirajte cijeli broj. Upišite 1000 i pritisnite tipku Enter. Selektirani element je promijenio visinu. Visina elementa izražena je u milimetrima. To vrijedi i za širinu i dubinu, a također i za položaj elemenata. Milimetri su osnovna jedinica mjere u programu Corpus. Zelena strelica pokazuje u pravcu visine elementa. Upišite novu vrijednost za širinu elementa. Neka bude 800. Element se proširio u desno u smjeru crvene strelice. Smanjite vrijednost dubine elementa na 400. Element je promijenio dimenziju u smjeru plave strelice. Selektirajte gornji dio zida i dodajte jedan viseći element. Dodajte još jedan element. Postavite mu širinu na 500. Promijenite širinu prvog visećeg elementa na 400. Između elemenata je ostao prazni prostor. Promijenite istom elementu širinu na 1000. Elementi se sada preklapaju. Promjena u jednom elementu ne utječe na druge elemente. Za dva elementa koji se djelomično ili potpuno prekrivaju, kažemo da su u koliziji. Kolizija je često neželjena i potrebno ju je ispraviti. To se radi promjenom dimenzija ili promjenom položaja. Selektirajte lijevi viseći element i promijenite mu širinu, tako da u potpunosti popunjava prostor do idućeg elementa. Ako ne znate koja je širina bila prije, pokušajte više vrijednosti. Učitani elementi su najčešće napravljeni tako da imaju širinu zaokruženu na 100. To je dobra praksa jer olakšava računanje i jednostavnije je za pamćenje. Ponekad je potrebno promijeniti visinu za više elemenata. Postupak je brži ako se prvo svi selektiraju, a nakon toga im se promijeni visina. Dodajte treći viseći element. Višestruka selekcija se izvodi tako da se prilikom označavanja elemenata drži pritisnuta tipka Shift na tipkovnici. Označite na taj način sva tri elementa. Napravite dvostruki klik na polje za upis visine, upišite novu visinu i pritisnite tipku Enter. Ponovimo što smo naučili u ovoj lekciji. Sve mjere u korpusu su izražene u milimetrima. Nakon upisa nove vrijednosti veličine, potrebno je pritisnuti tipku Enter. Promjena veličine elementa neće automatski pomaknuti susjedni element. Širina elementa se proteže u smjeru crvene strelice, odnosno lijevo-desno. Visina elementa se proteže u smjeru zelene strelice, odnosno gore-dolje. Dubina elementa se proteže u smjeru plave strelice, odnosno naprijed-natrag. Moguće je promijeniti dimenzije više elemenata odjednom. Višestruka selekcija se omogućava tipkom Shift.